Nisu li velikani o tome pričali? Opet će reći, zašto se uvijek oslanjamo na velikane, na Isusa Krista, na proroka? Ne radi onoga što svijest govori, ali samo da naglasim da su vam tisuće godina ukradene, prijatelji, jer su velikani došli i rekli jednostavnu istinu. A onda ljudska svijest je ukrala tu istinu od ostalih. Zašto? Zato što, a znate zašto? Zato što istina daje slobodu i oduzima moć od Satone. Stoga su ti sveci uvijek bili proganjani i omraženi od demona. Nije li tako? Jest. To je smisao našeg postojanja ovdje. Ili služiti Satoni, ili biti na istoj razini s Bogom. I ovdje ćete upitati, što znači biti na istoj razini s Bogom? Slični Bogu? Ne, nikada ne možemo biti kao On. On, Bog, je cijeli duhovni svijet, to je beskonačnost i sveprisutnost. Ali biti na istoj razini znači biti jednak među jednakima, među dostojnima. To je ono što je poslanik uvijek tražio, posljednji prorok i najveći od ljudi. Nikada neću prestati govoriti da je on najplemenitiji od ljudi i poslije njega nije bilo tako dostojnog čovjeka. To je istina. Igore Mihajloviću, što se tiče prorokovog života, znate u trenutku kad je prorok sreo Džibrila, otišao je do bratića svoje žene. Čovjek se zvao Varaka. Bio je Arapin, ali kršćanin koji je prihvatio kršćanstvo u pogansko doba i rekao je što mu se dogodilo. I znate, Varaka je rekao, došao ti je Džibril. Ali rekao je i nešto vrlo zanimljivo. Rekao je, žao mi je što nisam mlad i ne mogu ti pomoći u trenutku kada budeš izgnan iz svog naroda. A poslanik reče, čekaj, zar će me moj narod izgnati? A Varaka reče, da, hoće, jer tko god dođe s onim s čim si došao ti, ljudi ga uvijek uzmu na zub i gledaju ga kao neprijatelja. I znate, Igore Mihajloviću, dugo sam se pitala zašto su se ljudi neprijateljski odnosili, recimo, i progonili Isusa Krista i proroka. Znate, uzmemo za primjer vaš život. Recimo, nedavno sam s prijateljima razmišljala o ovoj temi i iskreno pričali smo kako čovjek može živjeti tako kao vi, stalno i u svako doba hodajući kao po oštrici britve. Nisu to samo riječi, jer mnogi ljudi bi sa strane mogli pomisliti da je vaš život vrlo lak. Čak i u razgovorima vam neki ljudi zavide, što vas ljudi toliko poštuju, što vas toliko ljudi voli. Ali ne vide drugu stranu života, da ovaj život, oprostite mi, užasan je i strašan, jer u trenutku kad te toliko ljudi popljuje, kad te toliko ljudi poljeva blatom, kad te toliko ljudi izda, oni koji su se nazivali prijateljima, kad ti toliko ljudi želi oduzeti život, jer zapravo, što reći za vrijeme našeg poznanstva, znam za jako puno slučajeva kad vam je život bio u opasnosti i doslovno čudom vam je život spašen i tu ste s nama. I znate, Igore Mihajloviću, iskreno nisam razumjela kako i što vas motivira da to radite. Ne primate nikakvu naknadu na ovom svijetu, nemate moć na ovom svijetu, nemate novca na ovom svijetu. Čemu sve to? To se ne može razumjeti običnom sviješću jednostavnog čovjeka. Zašto? Zašto možeš umrijeti svake sekunde, oprostite, zbog hirova nekih ljudi? Sada znam da postoji i druga strana vašeg života, vaš istinski život. Ali ipak, ako si postavim pitanje s pozicije obične ljudske svijesti, Igore Mihajloviću, kako vam je u ovome svijetu? Je li vam strašno?
Svijest je strašna, da kako svijest ima takvu funkciju bojati se za sebe. Pa moja svijest nije sretna, ona se uvijek boji. A što je sa mnom? Iskreno ću vam reći, prijatelji, danas se teško može pronaći sretnijeg čovjeka od mene. Istina je. Znate, mogao bih reći i o alegoriji. Zamislite stijene, ogromna planina, bez jedne travke. A tvoj neposredni nadređeni ti kaže, idi i napravi od nje cvjetni vrt. Možeš li to zamisliti? Dođeš, pogledaš, planina. Nema zemlje. A onda tu i tamo se pojavi cvijet. I diviš se tom raju, tom cvjetnom vrtu. Reci mi, je li to loš život? Od mrtvih činiti žive. Jednostavno pitanje. A što se tiče obične ljudske strane, zar vi niste doživjeli isto? Zar vi niste imali problema samo zato što ste pošli sa mnom? Je li tako? Pljuvali su, svašta je bilo, čak su i prijatelji izdali. A ja kažem, nijedan prijatelj me nije izdao. Nijedan čovjek me nije htio ubiti. Nije me uvrijedio ni povrijedio ni jedan čovjek. Sve spletke koje su se dogodile došle su, ako govorimo religijskim jezikom, od Satone. Da, svijest tjera ljude da rade gluposti i danas se mnogi od njih kaju. Ali strah svijesti ih spriječava da dođu k meni. Iako znam da me vole. Zašto? Zato što ja njih volim. To je istina. To je bitno. Svaćaš? Svi smo mi ljudi. Loše stvari ne činimo iz duše. Ali ponekad činimo loše. Kada svijest ima moć nad nama. Točno. To je svijest. Jednostavan primjer, spomenuo sam ga. Nekoliko puta su mi došli ljudi. Od njih se tražilo da mi učine nešto loše. Jako loše, nije važno. Ali kao profesionalci odmah počinju proučavati metu, recimo tako. Došli su i rekli, ne možemo. I reci, nisam li ja najsretniji čovjek na svijetu, kada čak i oni koji su poslani učiniti mi lošu stvar, dođu i kažu, ne, nećemo to učiniti. A ta, kako kažeš, oštrica britve, pa tko nije bio na oštrici britve? Oni koji su govorili istine, reci, ima li takvih? Za istinu znaš kako je. Zbog istine te uvijek dočekaju problemi. Zar i naši prijatelji nisu u problemima zbog gluposti i idiotizma nekih ljudi? Pa opet zašto? Ponavljam, ne rade to ljudi, već njihova svijest. Nameće neku sliku i posljedično ljudi čine glupa djela. Da. Odbacuju ono što daje život. Naravno, naravno. I tim više, istina koju izgovaramo, zaista je strašna za one koji sjede na grbači naroda, koji nisu došli služiti Bogu, nego se samo pretvaraju da služe, a došli su po vlast, došli su ugoditi Satoni. A govore da služe Bogu, da su posrednici između Boga i ovnova, ovaca, poprostite. Ne, nisam pogriješio, ovnova. Ovce su dostojne.
Zar nije tako? Jest. A zašto obnovi? Bez uvrede, prijatelji. Ne mislim loše. Samo kažem, kad slušamo svoje svijest, gledamo slike, radimo gluposti. Nismo li ovnovi ako vjerujemo u bajke? Ovnovi smo. Zato što tisućama godina manipuliraju nama. Oduzimaju nam živote, tjeraju nas da ginemo za tuđu ideju. Ubivaju nas samo zato što žele, jer su gospodari. Misle da su vukovi. Je li tako? Tako je. Ali mi smo ljudi. I znate. Ako čovjek stekne život, ako stekne unutarnju slobodu, nije ga briga što će ti vukovi učiniti s njegovim tijelom. Ali, postoji jedno ali, vukovi nikada neće otići tamo gdje prelječu anđeli. Sami su sebe osudili na smrt, čak i svojim lošim djelima. Slušajući svijest i čineći gluposti, čovjek si uskraćuje budućnost, uskraćuje si ljubav, uskraćuje si život. Recite, je li ovdje uopće potreban život bez ljubavi? Koji je smisao? Hraniti se strahom i negdje nekome služiti? Ne Bogu, nego nekim ljudima koji su si nešto umislili, ispunjavati njihove hireve, biti njihovi robovi, bez izgleda za budućnost. Gdje je tu smisao? Vegetirati u ovom tijelu koje polako trune. Uostalom, Bog je učinio da naše tijelo propada, stari i raspada se. Za razliku od drugih životinja na ovom planetu, koji čuvaju život i samo jačaju. Nije li tako? Uzmimo na primjer morskog ježa. Pa, on postoji praktički vječno. I naglašava, s godinama čak povećava reproduktivne funkcije, za razliku od nekih dvonožaca, i ne samo dvonožaca, nego i svih životinja. Je li Bogu teško učiniti nešto za nas? Nije. Ali koji je onda smisao same ideje, ako će Bog sve učiniti za nas? Recite, tko će onda to biti? Anđel ili potrošač ili Satona? Koja je svrha raditi sve za nas? Sami moramo proći kroz sve, kroz vatru i kroz vodu. Moramo proći kroz džrvanj ovog života, ali poletjeti, a ne upasti u jamu. U tome je smisao našeg života. A što je za to potrebno? Prijatelji, jako, jako malo je dovoljno. Ne bojati se, i jednostavno voljeti jedne druge. Zato, prijatelji moji, hvala što ste bili s nama i hvala što ostajete s nama. Dajte da se jednostavno volimo. Hvala vam. Hvala. Hvala vama, Igore Mihajloviću. Veliko hvala na svemu. Hvala vama, prijatelji.